Dobar dan i dobrodošli u Instrukcije TV. Ja sam Danijela Stevanović. Naslov današnje lekcije je Osnovne trigonometrijske nejednadžbe. Trigonometrijske nejednadžbe su, dakako, nejednadžbe u kojima se pojavljuju trigonometrijske funkcije nekog nepoznatog kuta ili broja. Osnovne trigonometrijske nejednadžbe su one koje rješavamo bez primjena ikakvih transformacija. A rješavamo ih koristeći trigonometrijsku kružnicu ili prikazujući graf trigonometrijske funkcije. Nema svaka trigonometrijska nejednadžba rješenje. Na primjer, nejednadžba oblika sinus od x veće od 1. Znamo da nema rješenje, jer funkcija sinus, maksimalna vrijednost koju postiže, je upravo broj 1. Riješiti trigonometrijsku nejednadžbu znači odrediti sve ove x-eve, odnosno sve kutove ili brojeve koje zadovoljavaju tu nejednadžbu. Za ovo ovdje takav x ne postoji. Pokažimo na ovom prvom primjeru kako se rješava osnovna trigonometrijska nejednadžba. Sinus od x veće ili jednako korijen iz 2 kroz 2. Krenut ćemo sa rješavanjem osnovne trigonometrijske jednadžbe, odnosno zapišemo ovako. Sinus x jednako korijen iz 2 kroz 2. Nacrtamo sada trigonometrijsku brojevnu kružnicu. Ovdje očitavamo sinus, vrijednosti su od minus 1 do 1. Korijen iz 2 kroz 2, to je tablična vrijednost za sinus. Smješten je otprilike ovdje taj broj. I sada uvučemo okomicu na tu vrijednost, odnosno paralelno sa x osi, da bismo našli koje točke brojevne kružnice imaju tu vrijednost za sinus. To su ove ovdje dvije. I obzirom da je tablična vrijednost, znamo da je ovdje riječ o pi četvrtina, a ovdje su 3 pi četvrtine. Dakle, rješenja ove ovdje jednadžbe su x je jednako pi četvrtina i x je jednako 3 pi četvrtine. Ovo nisu sva rješenja te jednadžbe, već rješenja u intervalu od 0 do 2 pi. A obzirom na periodičnost trigonometrijske funkcije sinus, čiji je osnovni period 2 pi, dodajemo svakom od ovih rješenja plus 2 k pi plus 2 k pi, gdje je k neki cijeli broj. E dobro, znači ovo su rješenja jednadžbe. Riješimo sad nejednadžbu. Tražimo sve one x-eve za koje vrijedi da je sinus od x veći ili jednak od korijen iz 2 kroz 2. Dakle, zanimaju nas vrijednosti veće od korijen iz 2 kroz 2 ili jednake. To su ove ovdje vrijednosti. Pitanje je koje točke brojevne kružnice imaju ovolike vrijednosti sinusa. To su jasno ove ovdje točke kružnice. Znači one imaju, možemo povući ove okomice još, da se uvjerimo da su to ovi ovdje brojevi. I sad trebamo zapisati ove vrijednosti, ovaj interval. Vidimo da je x veći ili jednak od pi četvrtina plus 2k pi, odnosno manji ili jednak od 3 pi četvrtine plus 2 k pi, gdje je k naravno cijeli broj. Često ćemo to rješenje zapisati u obliku intervala, odnosno x je element.
Obzirom da je ovdje znak jednakosti, imamo uglatu zagradu, a ne šiljastu. Pi četvrtina plus 2k pi zarez do 3pi četvrtine plus 2k pi k element od z. Pri ispisivanju ovih intervala moramo biti oprezni. Općenito, ako imamo na brojevnoj kružnici istaknute neke dvije točke, neka je ovdje recimo točka A i točka B. Ako želimo zapisati ovaj dio intervala, moramo imati na umu da se po kružnici uvijek krećemo u pozitivnom smjeru, a to je obrnuto od smjera kazaljke na satu. Dakle, ovako. Ako želimo ispisati ovaj interval, onda pišemo od točke A do točke B. Zagrade su šiljaste ili uglate, ovisno o nejednadžbi. Međutim, ako želimo ispisati ovaj dio intervala, tada je početna točka ova, točka B, u pozitivnom smjeru se krećemo i dolazimo do točke A. Dakle, u tom slučaju bi interval glasio ovako. Od točke B do točke A. Moramo imati stalno na umu ovaj smjer kretanja po kružnici. Evo, dakle, riješili smo jedan primjer, sinus x veće ili jednako od korijen iz 2 kroz 2. Rješenje zapisano u intervalu je ovo ovdje. Riješimo sljedeći primjer. 2 kosinus od x minus 1 veće od 0. Vidimo da moramo malo preoblikovati ovu nejednadžbu, odnosno moramo prebaciti ovaj minus 1 sa desne strane i riješiti se ovog broja 2. Krenimo. 2 kosinus x veće, minus 1 s druge strane će biti broj 1. Zatim podijelimo sa 2, kosinus od x je veće od 1/2. Sad smo došli do osnovne trigonometrijske nejednadžbe koju dalje rješavamo primjenom trigonometrijske funkcije, odnosno trigonometrijske kružnice. Evo, označimo tu 1/2 na kosinusu. Kosinus očitavamo ovdje. Vrijednosti su opet od minus 1 do 1. 1/2 se nalazi tu. To je također tablična vrijednost. Povucimo okomicu na tu vrijednost i nađemo točke brojevne kružnice koje imaju za kosinus točno 1/2. Mi tražimo sve one x-eve za koje vrijedi da je kosinus od x veće od 1/2. Dakle, od 1/2 do 1 tražimo x-eve koje imaju ove vrijednosti kosinusa. Možemo povlačiti još ovih okomica ukoliko nismo sigurni, ali vidljivo je da su traženi x-evi smješteni upravo na ovom dijelu kružnice. Uočimo da je ovdje znak strogo veće, što znači da kad ćemo ispisivati interval, ćemo imati one šiljaste zagrade, odnosno ova i ova točka nisu uključene u rješenje. Ovo je pi trećina, što znamo uz pomoć tablice. Ovdje u četvrtom kvadrantu, dakle imamo 3, 4, ovdje je 5 pi trećina. Interval zapisujemo, dakle, u smjeru, u pozitivnom smjeru. Međutim, ne možemo reći od 5 pi trećina do 1 pi trećine. Prvi broj uvijek mora biti manji, ali ovaj broj znamo zapisati na još jedan način. Njemu kongruentan kut je kut od minus pi trećina. Dakle, ako kad se odmaknemo u pozitivnom smjeru, ovdje dođemo do pi trećine, u negativnom smjeru za isto toliko, ovdje je minus pi trećina. I sad možemo zapisati ovaj interval. X je element, šiljasta zagrada smo rekli,
od minus pi trećine plus 2k pi zbog periodičnosti. Znači odavdje pa do pi trećina plus 2k pi gdje je k cijeli broj. Evo, riješili smo dva primjera osnovnih trigonometrijskih nejednadžbi, a sad ćemo krenuti na zadatke gdje ćemo riješiti i nešto kompliciranije primjere.